Bitno je da si čovjek, a nas je povezala cvijeća, znači stekli smo predivne prijateljice, znači ja ne mogu opisati koja je to energija, znači ne mogu riječima opisati koliko se mi družimo, koliko dijelimo. I volim da imam raznovrsne vrste, nije to samo Indonezija, nego i Portugal, Francuska, Italija, Njemačka, gdje god idemo mi samo kupujemo cvijeće. To je jednostavno, ne, neko kad mi dođe kaže pa ovo nema ni cvjećara. Mene moji unuci i cvijeće, unuci su mi malo dalje pa čekam ovako godišnje jednog ili dva put i vidim, ali cvijeće svako jutro, znači isto čovjeku ja dođem, kažem svojim biljkama dobro jutro, jesam se naspavale, kako ste mi, očistim i pospremim, zalijem, tako da prehranim, to je jednostavno za moju dušu. Dragi gledatelji, evo nas danas ovdje u Đurđeviku, u Živinicama, etno restoran Bardak gdje su ljubitelji cvijeća, a evo sa mnom je i ljubitelj sukulenata, je li tako, Omere? Odlučili su se danas družiti, skupiti onako, ali bez cvijeća, što je jako zanimljivo. Baš tako, ovo već postaje tradicionalno, već 4. godina da se mi sakupljamo i družimo, odnosno naša cvjetna raja iz Bosne i Hercegovine uz pozive za ostalu raju iz regiona, jer imamo i danas kao i do sada, znači imamo ljude i naše prijatelje koji su došli iz Hrvatske, koji su došli iz Srbije, iz Crne Gore i ovaj dio naše cvjetne raje iz Bosne i Hercegovine. Znači Bosna i Hercegovina i jedan dio, hajmo da kažemo, Jugoslavije. Pa mi ne gledamo teritorije, ne gledamo koje, gledamo one ljubitelje cvijeća i stvarne, istinske ljubitelje cvijeća i prirode ko voli, ko se razumije i ko voli da se druži. Tako i pravimo jednom godišnje ove naše sastanke i druženja koji su jako dobro, pozitivno su odjeknuli kod ove naše raje, to im se sviđa, tako da smo i nastavili tako. A kako je krenulo sve sa ovim druženjem? Kako ste se upoznali, dogovorili i onda odlučili evo na druženje? Pa ima nas puno po Facebooku, po mrežama raznim. Ima nas različitih grupa od kaktusa, sukulenata, ljubitelja, recimo svih vrsta cvijeća i mi smo pokušali objediniti sve to, odnosno pružiti priliku svima ko želi da se druži, bar da to bude jednom na nivou jednom godišnje, ali ne gledamo uopšte, znači ne gledamo, nije nam bitno jesu li kaktus, jesu li sukulent, je li to sezonsko neko cvijeće, trajnice, nebitna je stvar, bitno je da mi to volimo reći da je to raja kako treba i onda sve ostalo nam je lako. A zbog čega evo onako druženje da organizujete baš i rekao ste već 4. godina, je li tako? Kako je bilo tek te prve godine onako organizovati, sve skupit, pa naći i prostor? Moramo se sjetiti nekih stvari od ranije, znači dok nije bilo Facebooka, bili su nam telefoni, bili su kontakti, bila je ekipa koja je uvijek potencirala dio stvari koji su stvarni ljubitelji cvijeća. I onda vremenom, kako su krenule ove mreže, onda je krenulo sve i puno jednostavnije, brže, lakše. Posle smo se samo uvezali i onda u cilju funkcionisanja, u cilju razmjene, poznavanja cvijeća, lakše nabavke, recimo puno je lakše kad imate mogućnosti da imate informacije iz regiona, onda imate i situaciju, znači vladate situacijom, nije nam to već sada problem. Tako se organizujemo isto kao što je ovo druženje danas, isto se organizujemo, idemo i na sajmove u Italiju, bili smo već 3-4 puta, idemo na sajmove u Beogradu, Novi Sad, u Zagreb. Ja sam čak neke biljke, neke stvari donosio iz Grčke i svi se mi nalazimo na svoj način, ali u suštini sve nas spaja cvijeće i ljubav prema cvijeću. I ta ljubav prema cvijeću, jel tako, ne može se kupiti iako su izdaci onako, pa hajmo reći i poveliki, ali to nikako ne utiče, jel tako, na vas i na vaš hobi? Ne, pazite, ne utiče ništa i ne može da utiče ništa ako vi nešto istinski volite, ako vam je to cilj i onda se puno lakše i radi i sarađuje sa ljudima i okuplja i druži ako je to na obostrano zadovoljstvo ili višestruko gledajući po grupama. Nas je samo to cvijeće zbližilo i znači cvijeće nas spaja, a sve ostale stvari isto tako završavamo normalno onoliko koliko možemo. I razmjenu, i putovanja, i sajmove, i nabavke, i kada tražimo neku određenu vrstu biljke, recimo neko traži, hoćemo mu pomoći naći načina gdje ima najpovoljnije da nađe, da sebi kupi, da obezbijedi na bilo koji način. Tako da to nam je onako i cilj, jer sve nas to ispaja i čini nas zadovoljnim, sretnim, jer drugačije kad vidite neku biljku koja je onako kako treba i koja raste normalno, cvjeta normalno, ona daje tu ljepotu, a koliko se tim biljkama mi predamo i koliko biljkama pružimo, one nam višestruko vrate. Samo je znači stvar do nas. Bilo šta da radimo, ako to radimo sa ljubavlju, onda se nema potrebe brinuti. Biće to sve onako kako treba. Tako i treba. A evo, rekli ste, znači dogovarate se, pomažete jednim drugima ako treba naći neku biljku, ne znam, koja je teško dostupna, pa je li bilo takvih baš ovako biljki, cvijeća? Ima slučajeva, pogotovo u zadnje vrijeme, recimo kaktusi, sukulenti su više onako ušli u našu raju, što bih ja to rekao, popularniji su u zadnje vrijeme nego što su bili do sad. I onda stvarno pokušavamo obezbijediti, znači naći kolekcije koji ima da to sebi obogati, da to nađe, i ovakva druženja, ovakve prilike, nova poznanstva odmah daju i nove mogućnosti za nove biljke, jer vidjet ćete vi unutra ima naše raje koja radi izuzetno dobro trajnice, koja radi sezonsko cvijeće i koji su jako uspješni, koji to rade dugo godina i to su im neka i sredstva koja im omogućuju da normalno funkcionišu, da rade. Evo, kada su u pitanju sukulenti, znamo da ste imali otprilike onako pa 1000 i preko 1000 vrsta sukulenata. Kakva je danas situacija s obzirom da se nismo vidjeli pa sigurno jedno 3-4 godine? Pa nismo, sukulenti su posebna priča i svaka biljka je posebna priča. Ja isto koristim, znači, uvijek priliku gdje ima mogućnosti da nađem neku novu biljku, nešto što je interesantno, nešto što se nema. Tako da ima, kolekcija raste uvijek. Svaka čast. Hoćemo li, Omere, vidjeti kako protiče to druženje? Možemo. O čemu se onako priča? Da li se priča o biljkama, o cvijeću, ili su to druge onako neke životne teme? Kako mi pričamo o svemu. Znači cilj nam je cvijeće, a sve ostalo što ide u cvijeće, znači svi mi imamo neki svoj život, neke normalne okolnosti, neke aktivnosti kojima se bavimo, radimo, pored ovoga, zato i moramo se dotaći toga, moramo imati i one ostale popratne elemente što idu u sve to i što nam pruža tu mogućnost da radimo. Dobro, idemo. Alma, najprije da vas pozdravim, da pitam kako ste, jeste li se smjestili, jeste li već počeli priču onako o cvijeću, o životnim i nekim temama? Pa prvo smo počeli priču u stvari emocije rade, ne znamo ni šta pričamo, grlimo se, ljubimo se, tako da te kasnije će možda ta priča o cvijeću da dođe na red. Smjestila sam se, mada ne mogu da se smjestim na jedno mjesto, svi su to naši drugari, poželjeni ljudi, ima i novih drugara koji su došli iz Srbije, iz Hrvatske, pa želimo da iz Crne Gore ima, još jedna gospođa je čak došla, sinoć je krenula naput, da je jutros došla u Tuzlu i tako. Evo, onako kako smo uspjeli saznati od Omera, već je ovo 4. godina, je li tako, kako se družite? Reče, sve onako krenulo spontano, pa su onda tu i društvene mreže pomogle. A evo, ono što smo uspjeli saznati jeste da ste vi došli ovdje iz Belgije, čak samo zbog ovoga. Jesam, ja već 3. godinu dolazim. Prvu godinu nisam ni znala, prvo sam upoznala Omera preko Facebooka. Ja sam ljubitelj kaktusa, imam jednu, ja kažem malu, mada muž kaže veliku kolekciju kaktusa u Belgiji. Pa sam prvo Omera upoznala preko jedne grupe, pošto ima i Omer kaktuse, i prvo sam njega kontaktirala. Međutim, bilo je tu nekih objava na Facebooku, tog druženja manjeg kruga ovih članova Tuzlanskog kantona. Ja sam jednom u šalu rekla, ono upisalo komentar, a što to ne planirate kad ja dođem? Kaže, care, ne brini, planirat ćemo. I naredne godine su planirali, veći broj okupili, isto ovdje u Bardaku smo se okupili, tako da sad praktikujemo svake godine na taj isti datum, 27. juli, da se okupimo, obavijestimo, sve planiramo još i za ubuduće, za to druženje, možda i neku prodaju cvijeća, izložbu i tako. Pošto je problem nam jer dolazimo iz daleka poprilično i sad je problem te biljke da dovezemo ovdje zbog vrućine. Kako se mi pošali smo onako, ovo je druženje cvijećara bez cvijeća, tako? Druženje cvijećara bez cvijeća, mada ima cvijeća. Ima poklona koje donesemo, pokloni od cvijeća naravno. Evo mi smo uspjeli vidjeti onako i snimiti par kadrova, bilo je tamo neke razmjene, kupovine, ipak se onako iskoristi prilika i da se kupi neki cvijet. Da, da, i to praktikujemo, jednostavno ne živimo svi tako blizu i to nam dođe jedinstvena prilika da možemo te biljke isporučiti, da ne šaljemo poštom i ne znam ja tako, malo i o cijenama da se dogovorimo i tako. Uglavnom se tako ide preko tih cvjetnih grupa, a plus imamo mi u Messengeru svoju jednu grupicu gdje se uvijek čujemo i privatno. Evo da nas onda malo upoznaš sa svim ovim današnjim gostima, da nam kažeš, evo, naročito ako su gosti, ne znam, iz daleka, Australija, kako već rekoste, pa eto malo da i njih posjetimo, da pričamo. Evo ovako, ja ću krenuti od ove moje Dace. Daca je danas prvi put ovdje s nama. Preko Facebooka se samo poznajemo već 4 godine, međutim, eto, danas je upriličila nam tu priliku da se upoznamo lično i da prisustvuje ovom skupu, jer je vidjela, ja često objavim sa skupa i videa, napravim i slike i sve to objavim, tako da je nju tu povuklo jednostavno, jer ta ljubav prema cvijeću i prema ljudima. Evo idemo onda da se upoznamo. Zdravo, Daco, je li tako? Ljubiteljica cvijeća, kojeg tačno? Samo što bolje. Je li to ono naše žensko, pa samo da ne moram puno brige oko njih? Ne, ljubav na prvu bodu, kako kažu. Ja ću ovako. Jesu li zahtjevni, evo, kaktusi, sukulenti, onako, je li ima puno posla? To zavisi kako za koga i zavisi koje gajite. Uglavnom, ako ih voliš, nisu zahtevni. Ne pada ti teško ništa oko njih. Daco, moram pitati odakle si došla? Bačka Topola. Znači, tako daleko i ovdje u Živinice se uspjela onako snaći, evo. Je li uspjela navigacija dovesti, ne? Jeste, malo su ove krivine, ali dobro je. Rekli smo malo prije, ovdje je druženje ljubitelja cvijeća, ali bez cvijeća. Onako, možda jedna, dvije vrste da se ponijele ili nešto onako za kupovinu, ali uglavnom je to druženje bez cvijeća danas. Da, ja sam došla, ono, da kažem, praznih ruku, bez ničega, jer tako su me obavestili. Prvi put sam ovdje i došla sam da vidim kako to izgleda, da se upoznam sa ljudima i volim druženje i tako. S obzirom da si nekako skoro došla, ali evo, moram te pitati kako ti se čini, evo, za početak sve. Pa s obzirom kako su ljudi nasmijani, mislim da će biti dobra zabava danas. Super. Ja ti želim, evo, da se dobro zabaviš i da uživaš. Lijepo. Hvala. Ja ću danas ovdje kod meni poznate, je li tako, sagovornice, mi se znamo već od prilike. Mi se znamo iz Bračance, sa dosta sajmova, sa dosta bazara. Ja sam Behija Ređić, inače sam predsjednica Udruženja žena Ruže Dubrave, tako se često susrećem s vama. Ovo je nama 400, znači 400 godina druženja cvjećara i ovo smo kao tradicija nam svake godine 27.7. znači sastajemo se, nas ima svih strana, znači bivše Jugoslavije, ima Crna Gora, ima Srbija, ima Bosna, ima nas osvakle i ovo je jedno prelijepo druženje i to nam, ja ne mogu pisati koja to, mislim sve smo se srodili kao braća i sestre. I fino se razmijeni, je li tako, i savjeti, onako i životni, a i od cvijeća? I savjeti se razmijene, i pokloni se razmijene, i cvijeće se razmijeni, ponešto se kupi od nekog i tako, uglavnom je prelijepo i ovdje, znači, i sljedeće smo godine 27.7. na istom druženju. Ja moram pitati kako izgleda ovo druženje, je li to ono baš pravo veselje ili kako? Da, to je baš pravo veselje, bude i muzika, bude ručak, bude piće, nije bitno, uzma ko šta hoće sebi i tako, uglavnom pretvorimo pravo veselje. vas, tako i treba. I želim evo da se lijepo zabavite, da vam danas bude lijepo. Hvala vam lijepo i opet da nam dođete. Evo da ja pitam, odakle nam vi dolazite, evo vas, dvije, Brčko. Ja sam iz Ljubuške. Pa dobro, ja sam Brčko relativno tu blizu, a Ljubuški pa i ne. Ali ja sam ju uspjela nagovoriti, tako da... Aha, a znate se već duže? Virtuelno da, dugo već vremena. Prvi put da se upoznamo ovako, da. Koliko dugo se znate, evo, virtuelno? U stvari ovog hobija, što upoznajemo... A koliko ima da se znamo? Virtuelno 2-3 godine, da. I eto, ostvario nam se sam da se upoznamo. Napokon, znači, prilika da se upoznate ovako lično, evo, i kako je počelo to poznanstvo, kako, je li to u vezi cvijeća ili nešto? Cvijeća, preko grupa cvijeća, da. Jednostavno osjetiš tu hemiju preko neta, neko ti je draži, bliži, odmah se to i odmah chat proradi. Po komentarima, je li tako? Da, tu idemo i komentarišemo, dogovaramo se, savjetujemo jedni druge, šale najviše bude tu, tako da jednostavno kako god u svakom pogledu opuštajući. Ste li po prvi puta na ovom druženju danas, znači niste dolazili ovih prethodnih godina? Ja jesam, ona nisam, meni je već 3. puta, zato sam je povukla dolazila. Ima da dođeš. Kako je bilo odlučiti se evo iz Ljubuškog doći ovdje u Živinice? Pa dosta su mi dojmovi odlični. Prvi put sam, pa sad nadam se da će opet doći. Čim je došla prvi put, za drugi garantujem da će doći. Evo nekako vas ne pita čega ste ljubiteljice, kojeg cvijeća, je to kaktusi, sukulenti ili neko drugo? Ja lično sve, agave, mangave, kaktusi, sukulenti, apsolutno sve, znači drogirano totalno. Teški ovisno. Ja sam isto, sve mi se sviđa od cvijeća, sve bi poredala ispred kuće. Je li ima prostora, onda moram pitati, ili ima mjesta? Mora da bude, mora da bude. I kad nema, nađe se nekako. Kakva je kolekcija, evo, je li to neka manja, veća? S obzirom da nema prostora, već pretpostavljam, ali eto da čujemo. Pa znate kako, toliko je ogromna ljubav da jednostavno samo želiš još. Nema granice, znači ne postoji stop, nego još, sad, dokad, kako, ne znaš. Počeće izbacivanje ono namještaja iz kuće da bi stavila cijeći. Upravo da, mi idemo na krov spavat, ali biljke moraju da imaju mjesto. Svaka čast. Eto, želim vam da se lijepo provedete i da se upoznate, evo, i lijepo družite. Hvala, puno prijatno. Evo nas ovdje kod dama, ja kako sam uspjela saznati, je li Hercegovina, je li? Da, Mostarka. Uspjela sam, eto, dobro sam pogodila. Ima i nas dvi iz Mostara. 3. Jesi ti? Pa, Nina. Ljubuški. A Škotarka je to. Pa dobro, to je sve isto. Tu je to, jel, u komšilu. Škotarka je to. Za nas je to sve Hercegovina. Odakle ste vi tačno? Ja sam, inače, iz Srebrenice, živim u Ilijašu. I ovo mi je druženje tako nešto, to se ne može opisati, stvarno to je već postalo tradicija i došla bi da ne znam gdje u Bosni i Hercegovini se održava ovo druženje, jer ovo što živimo stvarno to se ne može opisati koji je to događaj. Jedinstvena prilika, nismo do sad imali ovako mogućnosti da snimimo druženje ljubitelja cvijeća. Bogu hvala da se krenula da snima i nešto pozitivno, da nije politika i da nije nacionalni odnosi. Bogu hvala, evo ga, ja Hrvatica, ona muslimanka, predivno se slažemo, k'o da mi je sestra. Mislim kad ljudi sve što je negativno vežu na to, bitno je da si čovjek, a nas je povezala cvijeća, znači stekli smo predivne prijateljice, znači ja ne mogu opisati koja je to energija, znači ne mogu riječima opisati koliko se mi družimo, koliko dijelimo, koliko kupujemo, šaljemo biljke. Te naše biljke stižu sa svih strana svijeta, nije to najmanje skupljeno u našoj državi. Znači, jesmo prešli davno taj nivo. Znači, ja ne mogu opisati koliko sam sretna. Znači, odgađamo godišnje odmore, tempiramo ovaj datum da dođemo ovdje da se družimo. E što da vam kažem, to je energija prština sa strane. S obzirom evo da žena onako vole inače dosta trošiti, a sad kada je cvijeće u pitanju, je li to srazmjerno onom šopingu, cipela i sve? Kad ti rekne moja prijateljica, puno više, ali neću da me muž ne čuje. Ponovi se! Sepotašnu neku markiranu, ako me vjerujete. Ja sam jednu biljku kupila prije 4 godine u Evropi i nije bila. Znači, to se zove Šverija primadona, moja prijateljica iz Hrvatske je nabavila nama. Samo su 2 u Evropi bile, njena i moja. Vjerujte da je ona koštala $165. Znači, to se ne može opisati koja je to ljubav prema tom cvijeću. Kako to opravdati u kućanju? Ali to mogu lijepo opravdati. Zato što je to sve u životu, što ja jednostavno uživam u tom cvijeću. I volim da imam raznovrsne vrste. Nije to samo Indonezija, nego i Portugal, Francuska, Italija, Njemačka. Gdje god idemo, mi samo kupujemo cvijeće. To je jednostavno... Ne, neko kad mi dođe kaže pa ovo nema ni cvjećara. Vjerujte da je tako. Neko suvenire, a neko vala cvjećara. Ja, ne znam šta bi rekla, znači tu stvarno ko voli, on će naći načina da zaradi i da to kupi. Znači isto ako bilo šta. Znači ja to volim, ja radim dodatne poslove, zaradim, tako da moji ukućani ne pate, a ujedno i ne znaju koliko sam lažila. Da, mislim to je velika ljubav, ali ako hoćeš da imaš veliku kolekciju, ulaganja su prevelika. Znači to je i u zemlju, i perlit, i u saksije, ako želiš da je nešto lijepo, to znači radi svim srcem, nema tu sad veliko košta, niko košta. Zeolit, nema perlit, onda lečuza je strašno skupa, mi to nabavljamo, idemo u Njemačku, nema ovdje kupiti. Znači, gdje god idemo, samo gledamo da kupimo za te naše biljke. A što dilamo preko granice? A biljke ne smiju preko granice. A sve nam došle preko granice. A sve nešto preko granice. Ovi što drogu prenose, mala mace za nas. Ne znaju kako treba, jel preni? Ništa, morat ćemo mi ovo malo burati ili nešto tamo, da ne na policija nas... Pa ništa, ne moram ovo preko vas policijom da uvedu da se to cvijeće može, brate, nositi kamionima preko granice. Nama to u torbi malo, premalo. Svaka čast. Evo ja vidim da je vama već zabavno, tako da vjerujem da će i ostatak dana biti. Šta traje. Hvala vam puno. Prijatno. Evo, hoćemo li vas malo pitati onako malo o cvijeću, ali prvenstveno da vas pitam odakle ste nam došli. Ja dolazim iz srca Srednje Bosne, točnije iz Kiseljaka. Bosanka i Hercegovka, BiH. Ovdje je federacija. Federacija. Volim cvijeće, znači, prvenstveno radi sebe. Imam ogromnu ljubav, znači, cvijeće je moja antistres terapija. Volim presaditi, volim posijati, volim gledati kako raste, kako niče, kako se rađa nova ljubav, novi cvijet. Imam muža, muž mi je isto desna, moja desna ruka, znači, prati me u stopu, znači, ne radim prodaju, ne radim kupovinu, idem po sajmovima, znači, po cvjetnim druženjima, to volim i uvijek kažem za cvjećare, za sve ljude općenito. Sadite cvijeće, gajite ljubav jedni prema drugim. Najveća ljubav u cvijeću se istvara, to je najveća radost. Kako kažu, sad je danas nekako stresno vrijeme, pa onda treba naći sebi neki antistres, neko nešto, neko zanimanje. Jedino to te umirit može, jedino cvijeće umiruje, a ovo sve drugo rastrese, baš. Mene moji unuci i cvijeće, unuci su mi malo dalje pa čekam ovako godišnje, jednom ili 2 put i vidim, ali cvijeće svako jutro, znači isto čovjeku ja dođem, kažem svojim biljkama dobro jutro, jesam se naspavale, kako ste mi, očistim i pospremim, zalijem, tako da prehranim, to je jednostavno za moju dušu. Ili bolje uspijevaju kad im se priča, tako je. Pa i ja sam to osjetila da je tako, baš tako. Svaki ima svoju ljubav neko, znači ne možeš ti to se stvori ljubav, a ljubav prema cvijeću naslijedila sam od svoje majke. Evo ovdje je još jedna Hercegovka, je li tako? Moj starka, da. Moj starka, je li tako? Da. Ja sam čula profesorica vas zovu, zašto to? Pa ja sam profesorica solo pjevanja u muzičkoj školi, 1. i 2. stupanj u Mostaru. A otkuda ljubav prema cvijeću? Pa ljubav prema cvijeću je krenula prateći moju dragu kumu, kako se mi zovemo Marinetu. Ona je bila članica jedne grupe prije, pa je mene uključila, ja sam se tamo divila tom cvijeću drugih članica. Nisam imala nikakvog cvijeća, ja sam voljela. I onda mi ona malo pomalo lopov donosila te sukulente, kaktusiće i onda sam eto ja to baš zavoljela. I postala aktivna u toj grupi, onda smo napravile svoju grupu Hercegovina u sukulentima i cvijeću. Svaka čast. Evo, s obzirom da reče profesorice, je li tako, pjevanje, je li tako? Je li onako, znaš, možda neku pjesmu, neku muziku, vrstu muzike koja baš paše cvijeću i koju puštaš? Pa kod mene kući, budući da imam 3 djece, sluša se sve. Sluša se, dakle, te klasike, pa slušamo te dječje pjesmice, rođendanske i svakakve. Mislim da je tom cvijeću zapravo da je nebitan taj žanr. U principu da je samo ta pozitiva koju zapravo muzika pruža ono što je važno i odnosno ta energija koja nam dolazi. Koliko već sada imate sukulenata, koliko onako vrsta, je li to neka mala, veća kolekcija? Pa nemam ja neku preveliku kolekciju, s obzirom da kažem imam 3 djece, radim i u školi, jednoj i drugoj, pa se malo, sad sam završavam master, tako da ne mogu sad toliko o tome posvetiti, ali ovo što imam pokušavam održavati, pomalo se to uvijek širi, uvijek neko nešto donese, tako da imam onoliko koliko s tim mogu vladati, da mi nije to preopterećenje, da ne plačem na večer ako nisam zadjela. Tako i treba. I evo, šta očekujete od današnjeg druženja? Pa s obzirom da je ovo meni prvo cvjetno druženje u ovolikom broju, sve kako sam zamislila tako je, jedna divna energija, divne žene, mi se već između sebe znamo, čujemo se, iako se nismo upoznale, danas sam upoznala zapravo mnogo njih, malo sam ih znala uživo. Tako da sve onako kako one zrače u grupi stvarno su takve i ja dočekam iduće druženje i sigurno ću još povest prijateljica imamo. Kako vam je ovdje, je li lijepo? Super! Čuje se smijeh, ja mislim, evo, do tamo vani. Ovako je uvijek, da. Odakle ste nam? Rekoše nam, vi ste najdalje, je li tako, iz Australije? Da. Rodom sam iz Avidovića, iz Bosne. U Australiji sam već 20 i nešto godina. U ovom svijetu Sukića sam možda 5-6 godina. I onda gledala sam ove kako uživaju po tim druženjima i uvijek sam maštala o tome i prije 2 godine sam prvi put došla ovdje i je. Ovo vam je već druga, 3 godina? 3 godina je, sad je. Prelazi u tradiciju. Da, prelazi. Dogovorili smo se svake godine, krajem jula će da bude ovako i svake godine nas je sve više i više, sve više bolesnih za sukićima, kaktusima je. I sve nas više ima iz raznih država, ne samo recimo... Naše okruženje, Australija, Belgija, Austrija, Zagreb, Beograd, Loznica, Šabac, ne znam nija više, stvarno, Osijek, bilo nas je odsvakla, Gravčanica, Tuzla, Doboj, Banja Luka. Svaka čast. Kako kažu, kad je nešto ljubav, kad je nešto se radi za ljubav, ništa nije daleko, je li tako? Naravno da nije. Nama nije bilo daleko ni u Italiju otići na sajam, naveče kreniš pa budeš čitav dan na sajam, pa se opet drugu večer vrati, znači ne spavaš 2 noći. Nema umora, je li? Ma kakav umor. Ideš kući i opet jedva čekaš da sve ono raspakuješ, da vidiš šta si kupio, šta si... To je, eto, ne znam, nešto ovdje što je jače od svega. Što se ne može, je li tako riječima? Ne može, ne može. Evo, s obzirom da ste sve onako ljubiteljice cvijeća, ja ne vidim ovdje cvijeće, gdje vam je cvijeće? U kutijama. Nešto u autu, nešto u kutiji, nešto je. Moja je u Australiji. Jel ti uspiješ šta donijeti onako, evo, i preko granice? Da, jedno 6-7 kila svake godine. Prošvercalno. Jel bude onako na granici nekih problema, nekih zastoja, evo vi rekao ste iz Zagreba onako, jesu li opasni oni na granici što se tiče cvijeća? Pa ne znam, meni je ovo prvi puta da ovdje dolazim. Ja se inače družim sa cvjetnim društvom u Zagrebu već nekoliko godina i sad me Sanela pozvala, ova iz Australije me pozvala da dođem ovdje i ja i ona sutra putujemo u Zagreb, tako da ne znam kako ćemo preko granice. Kupila sam nekoliko mangava od nje, donijela mi je i ne znam kako ćemo to prošvercati. Ja vam želim puno uspjeha i sreće preko granice. Hvala lijepo. Hvala vam puno. Poštovanje, kako protiče druženje danas? Ma evo, vidite i sami, super, odlično. Salim, je li tako bježi? Ja, Salim Bašić, ili Palme Bašić. Ja sam uspjela tamo vidjeti da je bila neka već prodaja, čak smo zabilježili par kadrova. Neka je prodaja bila već. Druženje, imamo i prodaju, imamo poklone, imamo razmjenu cvjetova i svega. Šta ko voli, šta ko ima, šta ko uzgaja, čime se bavi i tako. Šta ste danas donijeli, evo, koje vrste cvijeća današnjim prijateljima? Danas sam donio indijske orgovane, lagrestermiju raznih boja, znači crveni, bijeli, lila i ljubičasta boja, i pink boja, ja, i nešto palmica. I nešto palmica, pošto se slično bavim palmama, ali ljubav prema cvijeću je dala mi prostor da se bavim i nekim drugim stvarima. Odakle ste, ja vas zaboravih pitate, evo koje mjesto? Maoča, odnosno Brčko, kod Maoče. I kako u Maoče, evo, to je relativno nama blizu, mi smo iz Srebrenika, pa je nama to veoma blizu. Kako uspijevaju palme dole, kako pogode ovo vrijeme? Radi se o palmi koja je porijeklom sa Himalaja, znači visoka žumara ili Trahikarpus fortunei. To je palma koja je idealna za kontinentalni uzgoj. Palmama se bavim više od 30 godina, odnosno ljubavi prema palmama traje od mojeg rođenja, što bi se rekao. A aktivnije se bavim uzgojem palmi nekih možda 15 do 20 godina, gdje je to preraslo iz jedne ljubavi, iz hobija u neki posao, manji biznis, što bi se reklo. Ako bude bujruma da dođemo, to moramo vidjeti, to u Maoči snimiti. Rasadnik je na otvorenom, palme su posađene u zemlju, velike palme, srednje i manje palme su u posudama i radi se o jednom procesu aklimatizacije, odnosno privikavanja na ovu našu klimu. Palme su znači u otvorenom, izložene su svim vremenskim utjecajima, kako zimi, tako ljeti. I uzgojem palmi došao sam do određenih spoznaja da na ovom prostoru Posavine i prelaz u taj brdski dio, otprilike prostor od Čelića, Brčkog do Gradačca i Srebrenika idealan za uzgoj palme. Jer mi imamo jedan prelaz iz jedne ravničarske klime u jednu, ajde da kažemo, malo kontinentalniju ili planinsku klimu gdje je osjećaj zimi tu umjeren, a ponekad zime znaju biti malo, što bi se reklo, i jače i oštrije. Svaka čast, evo i mi smo nešto uspjeli danas saznati na ovom druženju, a vjerujem da i vi tako razmijenjujete te informacije i onako neka životna iskustva, ali i od cvijeća. Ovo je nešto prelijepo, znači ovo je jedan internacionalni skup, ovdje imate ljudi, osoba koje su došle iz Crne Gore, iz svih dijelova Bosne i Hercegovine i tako dalje, ne znam, iz Australije gospođa dolazi svake godine. Znači, to je jedno prekrasno druženje, razmjena informacija, i svega drugog što ljudi nose u sebi, neka iskustva, neke spoznaje, neka znanja koje prenesu otvoreno. Znači ovdje nema, ovdje imam prijateljski razgovor, otvoreni razgovor, nema tajni, nema sada da nešto, neko ima neku specijalizaciju za neki uzgoj pa to drži za sebe ili ne znam šta. Ovdje se kako razmenjuju informacije, tako i cvijeće, tako i palme, tako i neka iskustva i sve drugo. Svaka čast. Eto, želim vam jedno lijepo druženje, ovo je 4. po redu, tako da nadam se da će biti ih još mnogo. Hvala vam puno. Hvala vašoj tebi kući što ste došli da popratite ovakvu jednu manifestaciju i da ovako slušate i popričamo sve što mi znamo i što umijemo, ono što radimo. Hvala puno. Hvala Omere i vama što ste nas pozvali i što ste nas danas ugostili. Hvala vama što ste došli. Bujrum uvijek možete doći kada god imate vremena i prilike. A mi ćemo pokušati bar onoliko koliko možemo da vam izađemo u susret. Hvala lijepo. Hvala lijepo.